Splitsko-dalmatinske županije. Današnji govornici su župan Blaženko Boban, ravnatelj KBC-a Split profesor dr. Julije Meštrović, zatim ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije primarius dr. Željka Tarin, ravnatelj Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije dr. Marko Orača, ravnatelj hitne pomoći Splitsko-dalmatinske županije dr. Leo Lujević. Nakon izjava govornika nastojat ćemo odgovoriti na sva pitanja novinara koja su pristigla mailom, a nakon toga i na pitanja hrabrih novinara koji su danas s nama, novinara Radio Dalmacije Radu Županovića i našega Marija Matana. Hvala lijepa, za početak, Županović, izvolite. Hvala lijepa, srdačno vas sve skupa pozdravljam. Dakle, sa današnjim danom, što se tiče statistike, imamo 8 novo pozitivnih, dakle, ukupno sada 44 osobe. Po lokalnim zajednicama to izgleda ovako, Split 4, Kaštela 2, Solin 1, Kostrana 1. U bolnici trenutno leži 14 pozitivnih osoba, od toga je na respiratoru jedna osoba iz Šibensko-kninske županije i njeno zdravstveno stanje je nešto teže. Imamo srednje teško jedno zdravstveno stanje, svi ostali su zaista zadovoljavajuće zdravstveno stanje. Od zdravstvenih djelatnika imamo 13 pozitivnih zdravstvenih djelatnika, 88 u samoizolaciji. U samoizolaciji, što se tiče građana, imamo trenutno 304 osobe i moram napomenuti da od 13.6. do 26.3. policija je izvršila 1192 provjere, a i ustanovila 125 prekršaja. Što se tiče karantene, trenutno je 28 osoba u karanteni, od toga 5 stranih državljana, 4 Francuza, 1 Belgijanac. No, naglasit ću da tijekom večeri izlazi 18, i to su oni škverani koji su bili na prvom gradu Italije i došli, tijekom večeri izlazi samoizolacije. Dopustite mi za kraj jedno upozorenje. Upozorenje na način da posljednjih dana, kako je malo meteorološki uvjeti poboljšani, ljudi izlaze iz svoja polja, pale korov. Moram naglasiti da je to strogo zabranjeno. I također da to podliježe i kaznenom i prekršajnoj odgovornosti. Zato, poštovani sugrađani, ne možete i nemojte paliti korov ovaj put. Vatrogascima i tako neće izdavati dozvole za takve aktivnosti i suzdržite se toga da u ovoj situaciji dodatno ne kompliciramo. Hvala. Ravnatelj KBC-a, profesor dr. Meštrović. Dobar dan, hvala lijepa. Dakle, kao što župan rekao, mi trenutno imamo 14 hospitaliziranih bolesnika, od toga jedan u težem stanju, to je ovaj bolesnik koji je na respiratoru. Čuli ste već, primljeno je više novih bolesnika nego što je to sad bilo, dakle broj se povećava. Isto tako znate za ove okolnosti koje su se događale kod nas u bolnici, dakle imamo jednu djelatnicu s našeg zavoda za nuklearnu medicinu, kod koje je dokazana bolest. I naravno, postupili smo po svim pravilima, odmah obavijestili epidemiološku službu, koja je napravila izvid. Taj odjel je dezinficiran propisno, a djelatnici su naravno u samoizolaciji. Međutim, usluga bolesnicima se nastavlja. Objavljeni su telefonski brojevi, brojevi mobitela na koje se bolesnici javljaju, tako da se i dalje i od kuće radi, a svi oni kojima je trebalo uzeti uzorak krvi, to je napravljeno u našem centralnom laboratoriju. Tako da nema nekog značajnog zastoja. Objavljena je i elektronska adresa na kojoj se bolesnici mogu javiti za savjet i pomoć. Također na našem odjelu za hemodijalizu jedna bolesnica je bila pozitivna i naravno odmah ponovo epidemiološka služba, urađen je izvid,
Naravno, odmah je odjel isto tako dezinficiran i sve što se je dogodilo je to da je iduća smjena naših bolesnika bila puštena na hemodijalizu 2 sata kasnije nego što je to trebalo biti. Došla je druga ekipa od kuće i sve funkcionira radi normalno. Prema tome, evo, sve se može očekivati, različite komplikacije, međutim bolnica funkcionira dobro, mi smo spremni za različite scenarije, pola naših djelatnika je doma, tako da u svakom slučaju se može dogoditi da uvijek dođu oni koji su u tom trenutku zdravi, ako se dogodi neka od ovih situacija poput ovih o kojima sam govorio. Govorili smo o tome da se kod nas provodi testiranje. Jučer 52 testa su napravljena, prema tome to radi dobro i radit ćemo koliko god možemo u odnosu na tehnološke mogućnosti i rad naših djelatnika. Naši doktori, medicinske sestre rade puno i na tome im mogu čestitati i zahvaliti, a isto tako i ovi koji rade testiranje rade dugo i rade koliko god mogu da ti nalazi budu što prije gotovi. Mislim da je to sve. Hvala lijepo. Hvala lijepa, doktorica Željka Karin. Dobar dan svima. Evo, kao prvo vezano za pozitivne nalaze djelatnika Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, trebam izvijestiti da po dobivanju pozitivnog nalaza djelatnici koji su radili sa kolegicom su odmah išli u samoizolaciju, odnosno sustav inače kao i u bolnici funkcionira na način da dio djelatnika radi, a dio djelatnika je u kući. I naravno, kad smo imali potvrdu bolesti, odmah su svi djelatnici otišli u samoizolaciju koji su bili u kontaktu sa kolegicom i napravljen im je odmah bris, odnosno nalaz na koronavirus. Moram reći da je velika većina djelatnika, odnosno svi djelatnici koji su radili nalaz, od svih tih djelatnika dobili smo sinoć kasno potvrdu da je još jedna djelatnica korona pozitivna, pa evo, znači, to se pridodaje još 8 novo boljevih, još jedan, ali sutra će biti onda izvješće potpuno sa još ostalim oboljelima u našoj županiji. Isto tako moram reći da djelatnici koji su u samoizolaciji, odnosno koji su odmah povučeni iz posla, to je 13 djelatnika, od toga je 6 liječnika. Međutim, mi u Splitsko-dalmatinskoj županiji imamo još 13 epidemiologa, znači oni su na raspolaganju, sada trenutno aktivno radi 6, odnosno između 6 i 7 epidemiologa, ovi se u potrebi, ovi postali 6, da tako kažem, čekaju pričuvi ukoliko dođe do širenja bolesti, zašto mi ne smatramo da će se jako raširiti, ali moramo biti oprezni. Znači, od prvog trenutka smo vodili računa o mogućnosti zaražavanja i ljude podijelili. Evo, hvala lijepa, a onda ćemo poslije govoriti na pitanje koje treba uvažiti. Hvala lijepa, sada ću se obratiti dr. Marko Rađa. Dobar dan svima, pozdrav. U Domu zdravlja Splitsko-dalmatinske županije situacija je danas skoro normalna. Dva rentgena koja su bila jučer i prekjučer van pogona, jedan je ponovno stavljen u funkciju. Broj djelatnika koji je u samoizolaciji su 2 doktorice i 2 inženjerke medicinske radiologije i 3 privatne doktorice i 3 medicinske sestre, znači privatne koncesionarke koje su također u sustavu primarne zdravstvene zaštite. Oba ova rentgena po saznanju da su na njima boravili pacijenti koji su pozitivni, su u istom trenutku zatvoreni, dezinficirani i ovaj rentgen u Kavaljinovo je od jučer poslije podne ponovo stupio u funkciju ponovnog rada. Ono što bi ja sad iskoristio još priliku je najava da od idućeg tjedna čitava primarna zdravstvena zaštita ide na malo drugačiju organizaciju rada. Na prvom mjestu najveće promjene bi se trebale dogoditi u dentalnoj medicini koja danas u ovim uvjetima ne može normalno obavljati svoj posao, tako da će veliki
broj doktora dentalne medicine koji imaju ugovor sa HZZO-om biti doma, a u čitavoj županiji na 14 lokacija koje će biti objavljene, upravo se sad šalju mailovi obavijesti svima kako će služba dalje funkcionirati, a ostale službe su upravo podijeljene kao svim drugim ustanovama, gdje god se može jedan dio ljudi povući doma da bude u izolaciji i u pričuvi u slučaju da, da onaj koji je trenutno na radnom mjestu da postane pozitivan, da se razgovori, da ima neko ko može uskočiti za njega. Hvala lijepa, a sad ću se vratiti dr. Leo Vjetić, antitetne pomoći Splitsko-dalmatinske županije. Dobar dan, gledateljima. U nas u Zavodu za hitnu medicinu troje djelatnika je pozitivno na koronavirus. Odmah po saznanju, oni su isključeni iz rada, svi njihovi kontakti su također isključeni iz rada i upućeni u samoizolaciju. Neke od navedenih djelatnika testiramo prema indikacijama struke i nema nikakvih potresa u radu Zavoda za hitnu medicinu. Mi smo prilagodili službu, ona se nesmetano odvija. Dalje i uglavnom riječ je o djelatnicima koji rade u ispostavi hitne medicine Split. I dakle, služba je podešena, nastavljamo dalje nesmetano s radom. Evo, za sad toliko, stojimo na raspolaganju za pitanje. A sada ćemo krenuti sa pitanjima. Marina, možeš izračitati ima pitanja. Prvo, župan, Blaženko Boban. Pitanja za župana. Dopustite samo jednu rečenicu prije samih pitanja. Ja u istinu, vidjeli ste gospodo, pred vas je danas stalo svih četvero ravnatelja naših zdravstvenih ustanova na području Splitsko-dalmatinske županije. Ja imam srce njima, svim njihovim zaposlenicima, svim djelatnicima. Ovdje pridružujem, naravno, i naše županijske ljekarne i ostale djelatnike u zdravstvu, neovisno o tome da li pripadali javnom ili privatnom sektoru. Hvala od srca na angažmanu, kao i svim ostalim institucijama, počeš od policije, vatrogasaca, gorske službe, spašavanja. Hvala i našem stožeru koji danonoćno ovdje radi i mislim da upita građana nije bilo, a da se na njega nije odgovorilo. Može prvo pitanje. Ako neko želi planirati KBC u Split, kako to može učiniti? Na nekim stranicama za to je naveden račun državnog proračuna, a dio ljudi ne želi uplatiti u državni proračun, nego baš na KBC u račun. Moram pohvaliti i zahvaliti svim kolegama, načelnicima i gradonačelnicima, koji su se, evo, poslije nekidašnje ovdje presice koja se dogodila, gdje smo znali da je županija uplatila još dodatnih 400.000 kuna, KBC-u odazvali mnogi. Zaista mnogi sa svih strana. Zahvaljujem ja prije svega kolegama načelnicima i gradonačelnicima i nadam se da i ostali dio će se pridružiti tamo. Jedno kratko pojašnjenje. Dakle, sve javne ustanove, neovisno sada o zdravstvu, sve javne institucije, sve državne tvrtke i ustanove imaju jedan i van, a to je državni proračun. Bilo to za pravne, bilo to za fizičke osobe. Naravno, na tome je jako vidljivo da i ovaj račun, poziv na broj, je broj KBC-a Split. I opis donacija za KBC Split i to za ovu namjenu COVID-19. Dakle, sredstva, gospodo, koje uplatite, idu direktno na ovaj račun KBC-a Split za potrebe, kako je tamo i navedeno, bilo medicinske opreme, bilo respiratora. Dakle, pozivam još jednom i za fizičke, a i za pravne osobe, ljude, da se pridruže ovoj akciji, jer u istinu zdravstvenim djelatnicima prije svega je potrebno medicinske opreme, ali je potrebna i priprema. Sada dovoljno imamo respiratora, Bog zna što će biti kroz mjesec ili dva, da budemo pripremljeni za tu varijantu. Kako u istinu naš stožer sa svim onim djelatnicima koje sam malo prije nabrojio je spreman i razmišlja korak na to. Iduća pitanja. Dosta vlasnika operi ova zove i pita što će biti s njihovim proizvodima jer na tržnici ne mogu prodavati. Online
rješavanju ovog problema i svojim mjerama. Paralelno s ovim, ja sam u županiji formirao tim na pripremu kojeg predvodi župan Šušić, na pripremu svih mjera i naravno suglasili smo se, OPG-ovci su na prvom mjestu. Oni će biti prvi koji će ove mjere koje pripremamo, to ćemo vrlo brzo izići u javnost, dati njima poticaje i mjere za dalje rješavanje i prevladavanje njihove krize. Naravno, tu su turistički djelatnici kao drugi i mali i srednji poduzetnici kao treći u lancu. Moram također reći da što se tiče OPG-ovaca, koliko mi je poznato, danas tijekom dana će nacionalni stožer izaći sa dodatnim mjerama, odnosno otpuštanjem dijela mjera vezano za tržnice, vezano za ribarnice i popratne dućane, ljarnice i ostalo što se nalazi u sklopu tržnica i ribarnica. Očekat ćemo te mjere, shodno tome se i mi na županijskoj razini ponadati i prilagoditi rješenje. Kazali ste da je nacionalnom stožeru poslana preporuka da se Split, Solin i Kaštela spoje u jedinstveno mjesto bez propusnica. Imate li povratne informacije i ima li promjena u tom aspektu? Da, poslali smo dva navrata vezano za upravo Split, Solin i Kaštela, ali moram reći na 7 aglomeracija. Imate Trogirska aglomeracija, imate Imotska aglomeracija, Makarska aglomeracija, Sinjska aglomeracija i naravno naši otoci. Da otoc, svaki otok za sebe bude jedna zona prometovanja, jer je uistinu oni su jedinstveni, a samim tim njih veže i ona prethodna odluka da na otok i ne može doći nitko ko nema prebivalište na otoku. Koliko slučajeva kršenja samoizolacije imamo u Splitsko-dalmatinskoj županiji? A tu smo već, mislim, odgovorio sam po svoje izlaganje, da je provjera od 13. do 26.3. napravljena na 1192 puta, prekršaj je bilo 125. U objavama na stranicama županije interesuje istaknuto kako su razgovarani županijskom stožeru šta je puta karika. Najavljen je i razlog stožera za koronavirus. Možete li nam otkriti o čemu se radi? Da, u istinu se ni mladim ljudima i start-up firme jedne koju ste mi ovdje nabrojili, smo dva navrata u posljednja dva dana odradili kontakt, žele staviti svoju uslugu, svoju pamet i svoje znanje na raspolaganje i Splitsko-dalmatinskoj županiji, zdravstvenom osoblju, ali i našem cijelom stožeru. Naravno, to oni žele ponuditi cijeloj Hrvatskoj. Mislim da će već sutra tijekom dana oni izići sa tim softverom koji će biti i dostupan vama, gospodo iz medija, jer kroz taj softver će puno lakše biti komunikacija. A pitanja novina, nazočnih novinara, izvolite, ako imate za župana. U redu, hvala lijepa. Hvala lijepa. Ravnatelj KBC-a Split, profesor dr. Julije Meštović, za vas pitanja. Prvo pitanje, koji su kriteriji za hospitalizaciju oboljelih, koliko su oboljelih ljudi u bolnici i zašto? Evo, kriteriji su poznati, dakle, to su oni bolesnici koji imaju simptomatologiju i pravilno se radi o simptomima i znakovima opale gornjih dišnih putova, kratkoće daha, što može biti popraćeno i vrućicom, a uz to, naravno, i epidemiološki podatak o kontaktu. Tako da, to su bolesnici koji se moraju testirati i ako je taj test pozitivan, onda se ti bolesnici i hospitaliziraju do izlječenja. Koliko je ljudi u teškom stanju i koja im je životna dob? U ovom trenutku imamo jednu osobu na respiratoru, imamo jednu osobu sa srednje teškim stanjem, a prosječna životna dob naših bolesnika koji su trenutno hospitalizirani u KBC u Split je 60 godina. Idemo sa pitanjima nazvučnih novinara, Mario Mir. Dobar dan, profesore. Dva pitanja. Ovako, prvi vezan za situaciju na hemodijalizi. Dakle, već ste spomenuli i po mojim informacijama, dakle, jedan liječnik doli i dvije medicinske sestre i jedan tehničar su upućeni u samoizolaciju koji su bili u kontaktu s pacijenticom tom. Moje pitanje konkretno za hemodijalizu, pošto je to, dakle, postupak u kojem su pacijenti životno ugroženi de facto ako se ne obavlja, a osoblje, liječnici, pogotovo medicinske sestre, visoko obučeni, to je jedna specifična baš djelatnost. Da li postoji tu na neki način one rezerve koje ste spominjali liječničkog, odnosno medicinskog osoblja, sestara konkretno?
vidjeli ste da imamo rezerve, bez toga ne bismo mogli raditi, a da se dogodi imamo i rezervu rendera. Prema tome ništa ne brinete, sve funkcionira dobro. Može pitanje još jedno za profesora, nešto naravno. Kako komentirate prijedlog rasta zaraženih na području sustava Dalmatinske županije? Pa to je očekivano. Dakle, to je nešto što se naprosto moralo dogoditi. Evo. Je li vas brine taj bolnički sustav ulaza virusa u bolnički sustav iz... Bilo bi bolje da se nije dogodilo, ali mi moramo biti spremni na te scenarije. O tome sam govorio od početka, prema tome postoje različite mogućnosti i mi imamo planove za sve situacije i kad se tako nešto dogodi, vidite da na to reagiramo spremno. Kada očekujete po nekakvoj toj prirodi rasta, kada očekujete da ćete i da li će doći do toga po vašoj procjeni kad su respiratori u pitanju? Dakle, kada ćemo taj kapacitet, čini mi se da ste spomenuli, prošli tjedan imamo na raspolaganju svega 79 respiratora. Evo, prosite, što ste me pitali? Dakle, kad očekujete da bi taj maksimum bio popunjen po pitanju broja respiratora, odnosno modeli koji će trebati da ne zvrstavite? Nadam se da nam neće trebati. Ali ako bude trebalo, imamo sve ono što nam je potrebno za liječenje naših bolesnika. Evo, ja imam samo još jedno pitanje, znači vezano, ovo je sad sve koronavirus, pacijenti, većina kapaciteta je usmjerena na to, naravno, međutim, vezano za ostale pacijente, imamo upite, odnosno čitatelji, građani nas se javljaju, pacijent kojemu je nedavno dijagnosticiran tumor, dakle onkološki pacijenti, koji nije mogao biti odmah operiran, upućen je kući. Zanima me taj postupak, na neki način, trijaže svih ostalih pacijenata, koji je, da nam to malo pojasnite, koji je odali, dakle, šta je hitno, a šta nije od ovih ostalih, dakle, bolesnika? Ne znam konkretno o kojem je pacijentu riječ, ne znam konkretno o kojoj bolesti je riječ, ali moramo reći da su naši onkolozi tako dobro organizirani, da se može doći do svakog osoba od njih, do njihovih brojeva telefona i do njihovih elektronskih adresa s njima razgovarati, da naše službe sve rade, kirurške i ostale koje bi trebale, prema tome sve ono što se mora zbrinjavati, što je hitno, važno, što je opasno za život, sve se zbrinjava, a onkološki bolesnici pri tome imaju apsolutnu prednost, prema tome svi onkološki bolesnici se redovito zbrinjavaju. Ne znam konkretno o čemu je riječ, ali nemojte misliti da bi se bilo što zanimali. To bi bilo nedopustivo i to sigurno nije tako. Evo još jedno pitanje. Koliko je ukupni broj dakle, zdravstvenih djelatnika na razini bolnice, koji su samo u funkciji, koliko je ukupni, koliko je ljudi koji stoje u rezervi? Rekli ste 50% zdravstvenih djelatnika, znači osoblja stoje u rezervi. Naša bolnica ima 3800 zaposlenih. Prema tome, otprilike je to broj pola-pola. Da ih je pola na radu, a pola je u priče. To je aproksimacijski, ali recimo da je to nešto što bismo nastavili da tako bilo. Nije svugdje tako, ovisi o broju djelatnika i o potrebama službe. Malo je to kompliciranije, ali recimo da je to način na koji smo se mi pokušali organizirati. U slučaju potrebe imate mogućnost u suradnji sa ostala tri centra u Dalmaciji, da ljudi dolaze na svijetu. Da, imamo odličnu suradnju s njima, Zadar, Šibenik, Dubrovnik i u svakom trenutku njihove posade bi došle tu ili vaše ako treba kod njih, to vam besprijekorno funkcionira. Hvala lijepa, sada će na pitanje odgovarati dr. Primarijus Željka Karina. Prvo pitanje. Koliko zdravstvenih djelatnika u Splitsko-dalmatinskoj županiji ima koronavirus, koliko njih je u samoizolaciji i umeta li to rad zdravstvenih ustanova? Pa evo, sad imamo podatak, znači do ovog trenutka imamo 9 zdravstvenih djelatnika koji su pozitivni na koronavirus. U samoizolaciji ima 88 zdravstvenih djelatnika, a za sada još uvijek ne ometa rad zdravstvenih ustanova, kao što ste čuli, do svih ravnatelja prije mene. Svi smo se organizirali na način da imamo rezervni plan, odnosno ljudi jedni rade, jedni su doma u priču i tako se izmijenimo. U kojim ustanovama radi zaražene osobe i ima li zaraženih pacijenata? Zaražene zdravstveni djelatnici, podatke su sada imamo, ovog trenutka je dvoje
iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, dvoje iz hitne pomoći, jedno iz privatne ljekarne i ostali su iz privatnih epidemioloških koordinacija. Nema od ovih zaraženih, odnosno pozitivnih zdravstvenih djelatnika, nemamo evidencije, odnosno nemamo puta prenosa prema pacijentu. S obzirom da je doktorica Ninčević pozitivna na koronavirus, a svi njeni kućani su liječnici i zdravstveni djelatnici, jesu li epidemiološki obrađene sve ordinacije u kojima ljudi rade? Znači, odmah ko dojavi da kolegica ima simptome temperature, znači još nije bila dokazana bolest ni koronavirus, s obzirom da su njeni ukućani zdravstveni djelatnici i rade u ustanovama, odnosno na mjestima gdje su izloženi radu s pacijentima, odmah je, su obavješteni i trebali su ostati u kući, odnosno bez da su dokazali da je kolegica korona pozitivna, oni su bili doma u samoizolaciji dok se nije napravilo testiranje. Po potvrdi pozitivnog nalaza kod kolegice, testirani su i njeni ukućani zdravstveni djelatnici, jer je to vrlo važno upravo da spriječimo širenje bolesti zdravstvenih djelatnika prema pacijentima. Smjernice su da se testiraju svi teško bolesti, odnosno ljudi sa simptomima i indikacijama koje propisuje infektolog i epidemiolog, ali isto tako u svakom slučaju i testiramo zdravstvene djelatnike koji su moguće ugrožavajući za svoje pacijente. Bez obzira da nemaju simptome bolesti, zdravstveni djelatnici se testiraju. Je li normalno da svaka banka, ljekarna trgovina inzistira na svojim uvjetima? Ako nemaš masku ne puštaju unutra, ne pričaju naravno na ustima, traže da nosiš rukavice. Ljude zanimaju jasna pravila, kako se ponašati na svakom mjestu, što da poručimo čitateljima. Pa evo, tu su stalno dileme oko toga i prijepori, ali slušajući nacionalni stožer, slušajući smjernice epidemiologa, slušajući smjernice infektologa, slušajući i gledajući iskustva ljudi, odnosno država koji su imaju epidemiju koronavirusa, smjernice su takve da je vrlo važno da se drže maske ljudi, drže maske koji imaju respiratorni infekt, ili bolest da ne bi to širili nadalje. Kod zdravih osoba sama maska nije neka posebna zaštita, odnosno nakuplja se vlaga na tim maskama i ti koji su zdravi moguće da postoje se bilje, osobito na ovim jednokratnim maskama. Znači, potrebne su prava zaštita od virusa, su maske koje nose zdravstveni djelatnici koji dolaze direktno u kontakt sa oboljelima, za koje znamo da su oboljeli. Ali ja moram reći, moramo se čuvati na način da budemo udaljeni jedno od drugih, moramo se čuvati na način da održavamo higijenu ruku, što stalno naglašavamo, da ne diramo sluznice, ali prvenstveno je najvažnije koliko možemo da sjedimo u svojim kućama i koliko ne moramo izlaziti i družiti se da ne izlazimo i da nismo u neposrednom kontaktu. S obzirom da možemo nositi virus u nama, a da toga nismo svjesni, jer je uputno vježbati u kući naravno i kojim intenzitetom? Pa evo, naravno da je uputno vježbati u kući, osobito s obzirom da ne idemo vani, ali svaka osoba mora procijeniti svoju tjelesnu spremu i koliko može vježbati. Naravno, kad osobi simptome bolesti i samo tijelo će javiti da ne može vježbati. Ima još pitanja, mislim, mailu nema, kolega novinar, izvolite. Evo samo jedno malo razjašnjenje, malo prije ste spomenuli, pa da pojasnimo, znači niste utvrdili za sad postojanje nekog puta zaraze od strane ovih liječnika, odnosno medicina, prema pacijenta. Ne, ne, do sada još to nije utvrđeno. Nadamo se da i neće. Ja moram reći što se tiče nastavnog, svoje ustanove, nastavnog zavoda za javno zdravstvo, mi konkretno nemamo kontakt sa pacijentima, znači obrađuju se pacijenti na način da se telefonira i uspostavljaju se indikacije, a inače smo mi kao zavod od prije 10 dana već zaustavili ovu našu rutinu koju radimo upravo da ljudi koji dolaze kod nas na higijenski, da se ne bi zarazili moguće od nas koji hodamo po svojim funkcijama i po svojim zadacima, a naravno moram naglasiti da svi korisnici i svi pacijenti mogu doći u nastavni zavod za javno zdravstvo, donijeti svoje uzorke, jer imamo i dalje bolesne ljude koji nisu bolesni od koronavirusa, međutim mi se pridržavamo svih mjera zaštite i nas i ljudi koji dolaze i koristiti uslugu. Imamo jedno pitanje za ravnateljicu, dakle zašto smo mi novinari, ali i javnost, trebali za pojavu koronavirusa na samom zavodu za javno zdravstvo dobiti od novinara?
124 sata nakon što se tako događaj govori o vašem nalogu. Dobro, meni je, evo, žao što je takva slika i što ispada da mi da nismo dobili odmah informaciju, znači mi kad smo dobili potpunu potvrdu nalaza da je kolegica pozitivna, mi smo odmah naravno obavijestili stožer civilne zaštite, poduzeli smo sve mjere da se ljudi koji su bili u kontaktu sa kolegicom u njenom ukućani, znači ne izoliraju se svi, nego samo oni koji su prvi kontakt izoliraju i naravno kod potvrde smješaju javnost. Dogodio se možda nesrazim zato što je kolegica dala izjavu prije nego što je nas, da smo mi dali izjavu, evo, ali su poduzete sve mjere u smislu da sustav funkcionira i da se ne dogodi širenje bolesti u tom slučaju. Kad je ta informacija o zarazi potvrđena? Informacija je potvrđena u svijetu nazočen. A informacija u javnosti stane kriznom stožera izišla kada? Informacija u kriznom stožera je izišla danas da je nastavni zavod, ali mi nismo za nikoga govorili, odnosno jučer nije bilo podataka, nije bilo upita, odnosno nismo išli sa informacijom, baš je na nastavnom zavodu djelatnik pozitivan. Znači, kolegica je samostalno izišla, zvao je novinar i ona je samostalno izišla sa tom izjavom. Tako da nije bilo službenog upita ili našeg službenog nastupa da kažem, evo znate, sad je na nastavnom zavodu jedna osoba oboljela, ali evo, ako novinare zanima budućnosti, mi možemo, navečer kad dobijemo informaciju, odmah izići u javnost. Mislim, nama je bitno da mi poduzmemo sve mjere zaštite i djelatnika i ljudi, ali ako uistinu, ako vi smatrate da mi trebamo istu sekundu kad dobijemo potvrdu izići taj sekundu, mi ćemo izići, evo. Ne, kolega, mislim, ja u smislu u sridu na večer je potvrđena, a u četvrtak ujutro na stožeru nije ništa rečeno. Ona je upravo rečena. Nije odmah. Evo, ako sad idemo samo da ne bude zabune. Znači, kolegica je ubrojena u djelatnike, odnosno u osobe koje su zaražene. Ona je ubrojena, mi smo išli po imenu i prezimenu. Ja jedan danas kažem da nije u redu da sjede po imenu i prezimenu, ali za ustanovu da. Znači, ustanovu i to i to, imam toliko i toliko djelatnika oboljeli. Kolegica je samo osobno išla s imenom i prezimenom. Prosim da vam neku digresiju na vaš odgovor. Dakle, mi nismo imali informaciju da je vi slušali nastavni zavod za javno zdravstvo. Mi smo imali generalnu informaciju, dakle, o broju zaraženih i o njihovoj vrsti posla. Dakle, nigdje se nije spominjalo ni da li je riječ o domu zdravlja, ni da li je riječ o bolnici kao ustanovi ili ili nastavnom zavodu za javno zdravstvo. Još jedno pitanje, smatrate li vi kao stručna osoba, kao liječnik, da takve informacije trebaju dolaziti? Izlaziti u javnost ili držite da takve informacije treba držati u nekakvom krugu ljudi koji upravljaju situacijom? Ima, ne govorimo o imenu i prezimenu, pardon, nego samo o ovom ustanovi. Ja smatram kao liječnik da ustanova treba izvijestiti javnost ukoliko se u njegovoj ustanovi dogodi određena takva situacija. Naravno, treba poduzeti sve mjere odmah promptno. Ali isto tako, evo kao što ste rekli, ne mislim da treba davati informacije na način da se povećaju sa osobom. Ali slažem se da treba, ako se u toj ustanovi pojavi korona pozitivna osoba, djelatnik, da se treba izjasniti djelatnost. Ali ja opet naglašavam da su poduzete sve mjere da se spriječi širenje infekcije, odnosno po smjernicama je sve poduzeto. Hvala lijepa. Sada će nam pitanje odgovarati dr. Leo Vujetić, ravnatelj hitne pomoći. Prvo pitanje. Kako je danas stanje sustava hitne pomoći po pitanju broja zaraženih, a s obzirom na danas najavljenu mjeru stožer testiranja zdravstvenog osoblja, kako će se povećati broj testiranih u Evo ja bih ovaj sada ispravio doktoricu Karin, zato jer je jutros došla informacija o trećem oboljelom. Ona je imala u evidenciji dvoje oboljelih, međutim imamo tri oboljela djelatnika u zavodu za hitnu medicinu, od kojih su dva liječnici, a jedan je medicinski tehničar. U stanju u zavodu je stabilno, mi smo poduzeli potrebne mjere sukladno napucima struke i stručnih službi i prilagodili smo se ovoj situaciji. Isključili smo sve one koji su bili u kontaktu
sa ozlijeđenima i nastavljamo dalje s radom nesmetano, pružamo i dalje usluge hitne medicinske pomoći našim sugrađanima. Kada se prestali radovi na uređenju hitne? Radovi na uređenju hitne prestali su prošli tjedan. Otvorena pitanja? Hvala lijepa i pašnjenje. Mogu ja samo pašnjenje, jedno ne svoje, nego... ja moram reći kako novinari vode računa o svemu, a osobito javnost, da ne bi došlo do zdravstvene, s obzirom da je ravnatelj hitne medicine rekao da sad imamo još jednog, morate znati da mi ažuriramo podatke do ponoći. Znači, to je sve za prethodni dan. One podatke koje dobijemo nove, mi ih dobijemo kao ravnatelji ustanova, odnosno bilo kojih institucija, da bi se poduzeli mjere. Zato je dr. Uretić obavješten jutros upravo da bi onda poduzeo mjere, ali mi nemamo evidencije, odnosno ne prati onda naša evidencija nacionalnog stožera, mi se držimo evidencije nacionalnog stožera, ali mi, evo, svaki dan, znači, to ponošimo podatke, da ne bude zabavno da mi za njih sve. Mi sve znamo, ali ne možemo obavljati mi jedne podatke, a nacionalni stožer druge, ali uzimamo sve mjere tako da javnost može biti mjere. Na kraju, dr. Marko Laža, Doma zdravlja, imamo pitanje nazočnih. Evo, dosta nas slušatelja kontaktira i izrazili su nekakve pritužbe kako ne mogu stupiti kontakt s nekim liječnicima. Ima li još pitanja? Ako nema više pitanja, preskonferencija je bila završena. Hvala lijepa.